Neka im je laka zemlja Hrvatska. Ono što čuva od zaborava i njeguje našu tradicijsku baštinu upravo su pjesme, posvećene našoj domovini, kraju i običajima gdje smo rođeni i živimo. I stoga na samom početku zahvaljujem ovim predivnim ljudima Kulturno-umjetničkog društva Hrastovička Gora koji su osmislili i organizirali današnji koncert, koncert domoljubnih i narodnih pjesama. Molim vas, jedan velik pljesak na samom početku. Svojim pokroviteljstvom održavanje koncerta omogućila je Sisačko-moslavačka županija. Želim vam svima dobru i ugodnu ovu glazbenu večer, te se ovom prigodom zahvaljujem na dolasku i podršci gospođi Tatjani Kokarčić i izaslanici ministra hrvatskih branitelja Tome Medveda. Monsignoru Vladi Košiću, biskupu Sisačke biskupije. Izuzetno nam je drago što je danas s nama i gospodin Zlatko Dalić, izbornik Hrvatskog sabora. Hvala je gospodinu Ivanu Prskalu, zamjeniku gradonačelnice grada Petrinje, a danas je ovdje i kao njen izaslanik. Zahvaljujem i gospođi Robertini Štajdohar, pročelnici Upravnog odjela za obrazovanje, kulturu, šport, mlade i civilno društvo Sisačko-moslavačke županije. Gospođi Ivanki Roksandić, predsjednici zajednice kulturno-umjetničkih udruga Sisačko-moslavačke županije. Zahvaljujem i pozdravljam naše župnike, gradske vijećnike, predstavnike mjesnog odbora Hrastovice i sve predstavnike udruga. Također, zahvalimo i našim medijskim pokroviteljima, a to su Petrinjski radio, Portal 53, Base Portal, Radio Televizija Banovina i Radio Quirinus.
Još jednom svima vam velika hvala na dolasku i podršci ovom prekrasnom događaju, te molim gospođu Ljiljanu Siguru u ime organizatora za nekoliko prigodnih riječi. Dobar večer, dame i gospodo. Želim vam svima dobrodošlicu u moje osobno ime i u ime cijelog mog kuda Hrastovička Gora. Zamisao ovog događaja je bila da naše sugrađane koji su teško stradali nakon korone i još teže događaja, a to je bio razorni potres u našem kraju, htjeli smo ih nekako izvući van malo ovim našim kulturnim događanjima. Da im pružimo na neki način moralnu i duhovnu potporu, jer materijalno su izgubili jako puno, a najgore je jer im je narušeno i zdravlje. Izgubili su na koncu konca i vjeru i nadu da će se brzo vratiti u nove domove. I sad kad vas vidimo u velikom broju raznih profesija, raznih razmišljanja i raznih interesa, što mogu drugo reći nego da mi je srce puno i da sam zaista presretna. Cilj smo postigli. Sve nas tako različite. Danas su spojili ljubav prema domovini, ljubav prema svome zavičaju, želja da pomognemo na bilo koji način i naravno spojila nas je pjesma. Ako je pjesma dvostruka molitva, danas ćemo za sve, a posebno za njih, za zdravlje, sreću i mir, puno moliti. Opustite se i prepustite se svojim osjetilima, jer put Hrastovička Gora uvijek je bio odličan organizator i odličan domaćin. Živjeli! Gospođu Ivanku Roksandić, predsjednicu Zajednice kulturno-umjetničkih udruga Sisačko-moslavačke županije. Dobar večer svima. Poštovani domaćini, dragi domaćini, uvaženi gosti, danas mi je zaista izuzetna čast što vas mogu pozdraviti u ime velike obitelji kulturno-umjetničkih društava, Zajednice kulturno-umjetničkih društava Sisačko-moslavačke županije. Naša zajednica podržava svaki oblik rada, očuvanja, prije svega materijalne i kulturne baštine. Ovdje ste vi, naše članice i članovi, danas ujedinjeni s jednim ciljem, kao što je rekla predsjednica Ljiljana, da oživimo ovaj kraj nakon, ja bih rekla, ne samo dvije godine, ove posljednje teške za našu Sisačko-moslavačku županiju i naš kraj, nego ja bih rekla i ovih posljednjih 30-ak godina, godina Domovinskog rata. Nekako smo se uzdigli, krenuli naprijed i onda se zadesio taj katastrofalni potres, zadesila se pandemija u cijelom svijetu i tu smo ponovo iz početka. Gradimo naše domove, gradimo naše zajedništvo i gradimo naše veze. Uvijek volim reći, zajedništvo je nešto što je najbitnije u nas. Drži nas vjera, drži nas naše zajedništvo i uvijek nas mora držati naše domoljublje. Zato danas hvala Ljiljana, hvala kudu Hrastovička Gora, koji je poznat upravo po tome da čuva ovaj kraj, čuva kraj domoljublja, čuva pjesme i plesove, čuva pjesme i plesove petrinjskog kraja Banovine. Hvala vam još jednom i nadam se da ćemo danas svi uživati. Neka lijepu našu, neka ovaj kraj čuva dragi Bog. Pazimo ju, čuvajmo ju, jer jedino to ćemo ostaviti našoj budućnosti i budućim generacijama. Hvala vam lijepo. Pozivam i gospođu Robertinu Štajduhar, pročelnicu Upravnog odjela za obrazovanje, kulturu, šport, mlade i civilno društvo Sisačko-moslavačke županije. Dragi uzvanici, poštovani članovi KUD-ova, dragi gosti, svi koji ste večeras prisutni ovdje, posebna mi je čast u ime Sisačko-moslavačke županije čestitati
domaćinima na ovoj prekrasnoj organizaciji. Dugo, već dugo vremena ne možemo vidjeti ovako veliku ljepotu, raskoš, običaja, a vi ste nam to priuštili večeras. Znam da je sigurno velik trud i angažman iza ovoga i doista vam hvala. Kao pročelnica, između ostalog i za kulturu, želim reći da je upravo otvoren natječaj za udruge iz kulture. On traje do kraja ovog mjeseca i ja pozivam sve koji se još nisu javili da se jave, da vam pomognemo, da vas podržimo u vašem radu i nadam se da će vam to biti vjetar u leđa, da nakon ovih, kao što je gospođa Roksandić spomenula, teških godina iza nas, a nekako nas Hrvata uvijek prate neka teška vremena, pa i Domovinski rat nije tako daleko, potres je evo toliko blizu da još uvijek s njim živimo, ali bez obzira na sve, ovo nam daje vjeru da u ovom kraju žive hrabri, odvažni ljudi i da nas ništa ne može pokolebati. A svoj govor ću završiti samo sa ovim riječima na ručniku iza koji kaže živjela Hrvatska. Pozvati gospodina Ivana Prskala, zamjenika gradonačelnice, a danas i kao izaslanik gradonačelnice grada Petrinje. Dame i gospodo, neću reći dragi gosti, vi koji niste iz Krasovice, iz Petrinje, želim da se ovdje osjećate kao kod svoje kuće, jer petrinjsko srce je uvijek bilo otvoreno za sve. Hrvatski narod, miroljubiv narod je uvijek bio i u ratu, to je simbolizirano krunicom, ali tradicijskim i domoljubnim pjesmama. I taj nacionalni ponos je sačuvao i naš grad, sačuvao i Hrastovcu, sačuvao i našu domovnu Hrvatsku. Želim da ovaj folklor i ovaj trud koji je ovo kulturno-umjetničko društvo kao poseban čuvar nacionalne tradicije, nacionalnih vrijednosti i nacionalnog ponosa da ne bude uzaludan i da jednostavno ta tradicija ostane duboko u našim srcima. A kad govorimo o bitkama, želim da nam se bitke, makar smo pobjeđivali i uvijek je hrvatski narod, upravo zahvaljujući svom nacionalnom ponosu, svojoj vjeri, pobjeđivao, želim da jedine bitke u kojima ćemo buduće sudjelovati budu one reprezentacije gdje ćemo uživati u pobjedama. Pa evo, tu je naš izbornik, a vama svima želim da se osjećate dobro u Hrastovici, u našoj Hrastovici, u našoj Petrinji i da svi zajedno uživamo u ovom programu. Siguran sam da je ova ekipa to pripremila na najbolji mogući način i ne sumnjam. Živjeli. Hvala gospodinu Prskalu. A sada je vrijeme i da zapjevamo. Na samom početku, dakle, već smo ih imali priliku upoznati, iako ih svi već vrlo dobro znamo, to je naš prekrasan ansambl, vokalni ženski ansambl Petrusice, a nekoliko riječi o njima. Osnovani su u studenom 2019. godine, neprofitna amaterska udruga koja se bavi višeglasnim vokalnim i vokalno-instrumentalnim interpretacijama glazbe. Izrazito su ponosne na sve nastupe koje su do sada ostvarili. Bili je one na manjim ili većim pozornicima. Izdvajaju koncert u čast Olivera Dragojevića, Petrinja pjeva Olivera, koji je održan 2019. godine, te zagrlimo starije pjesmom iz 2020. U 2021. godini ističu sudjelovanje u iznimnom glazbenom projektu Stabat Mater u organizaciji udruge Siscia Vox Mundi, u kojem su sudjelovali uz ženske sastave Sisačko-moslavačke županije te gostovanja u Kaštel Novom, Cerniku i Hrvatskoj Kostajnici. U radu ansambla sudjeluje 6 članica, a voditeljica je Jasmina Augustić. Ono što ćemo večeras od njih čuti su Oj djevojko, Polegla je, Mesec sveti ove kleti, Živila Hrvatska, Kroacija iz duše te ljubim i Ja ostajem s tobom, Petrinjo, moj grade. Oj djevojko, sitna ljubičice,
Hrvatska živila, Hrvatska.
željela iskoristiti priliku i najaviti ovu pjesmu jer je posebna. Nastala je neposredno nakon potresa, napisala je naša članica Vesna i ima ono nešto za sve nas koji smo prošli te traume, ali ima ono nešto što svi mi imamo, a to je da smo tu. Kulturno-umjetničko društvo Čundićanka.
osnovani su od 2003. godine s ciljem očuvanja kulturne baštine našeg kraja. Uz podršku mnogih stručnjaka za etnologiju, nastoje sačuvati svoje izvorne pjesme i šetana kola. Te su tako dali izraditi izvorni bubanj i sviralu, instrumente uz koje se u prošlosti zabavljalo u našem kraju. Trenutno broje 20 članova. Kroz godinu imaju do 20 nastupa širom naše domovine. Posebno ističu nastup na 51. međunarodnoj smotri folklora u Zagrebu, sudjelovanje u emisiji Dobro jutro Hrvatska, te koncert izvodnih pjesama u Plovićem i Gorima. Posljednje godine su posebno značajne za njih jer je Pukanca, ukras koji se nalazi na našoj muškoj narodnoj nošnji, upisana u registar Republike Hrvatske kao zaštićeno nematerijalno kulturno dobro, te je iza toga uložen veliki napor za promociju. Voditeljica je Karica Radošević, a ono što ćemo danas od njih čuti je Oj Hrvatska, zemlja moja mila, uz napjev Rala Oja, ima jedna sveta zemlja i pjesma našoj župi. Moja mila zemljo, moja mila zemljo, moja mila zemljo.
Ne može to samo tako proći, molim vas, još jedan veliki pljesak za naše goste Ličane, odnosno zavičajno društvo Sinac Zagreb, koje njeguje izvorni tradicijski izričaj ličkog folklora s posebnom asocijacijom i naglašenim osvrtom na tradicijsku baštinu Gadske doline i mjesta Sinac, koje je poznato po svojim prelijepim izvorima rijeke Gadske. Ovo društvo su Sinčerani, otišavši iz svog zavičaja u Zagreb, osnovali još 1979. godine i kao tako ono predstavlja najstarije zavičajno društvo Ličana u Zagrebu. Društvo svojim pjesmama i glazbenim izričajem daje veliki doprinos u glazbenom i plesnom obogaćivanju ličkog melosa uz stalno nastojanje da u zaborav ne odu stari lički napjevi, pjesme, kola i igre. Zavičajno društvo sačinjavaju popuno dramska sekcija, pjevački zbor te taburaška sekcija. Društvo gostuje na brojnim smotrama folklora diljem Hrvatske, a glas Like i domovine dostojno pronosi i izvan granica Lijepe naše. U svojem dugogodišnjem radu izdana su 4 nosača zvuka i pjesmarica ličkih pjesama. Folklorni ansambl broji 30 aktivnih članova, generacijski različite dobi, što daje posebnu draž ovome društvu. Stariji se vraćaju u mladost i novim naraštajima prenose ljubav i znanje, a mladi uče, unose živost i jednakim žarom vole zavičaj svojih predaka. Voditeljica je Ana Marija Bogdanić-Vlašić, a ono što ćemo čuti od njih je Vila Velebita, Stari Ličanin, Junak iz Like i Lička kapo. Izvolite. Thank you.
Slavonije. Muška pjevačka skupina Veseli Šokci osnovana je 2011. godine. Njeguju staru šokačku pjesmu u akapela izvođenju, pjevaju i autorske pjesme mnogih autora čija su tema život i običaj Slavonije. Također, vrlo rado surađuju s tamburaškim sastavima i hudovima i pjevaju na zajedničkim nastupima. Osim tamburaša, ponekad ih prate svirač na gajdama i svirač na samici. Također pjevaju i liturgijske pjesme na svečanim misama u raznim prigodama na području grada Slavonskog Broda. Nastupali su širom Hrvatske, ali u Bosni i Hercegovini, Srbiji, Bačkom Monoštru, na manifestacijama Brodskog kola, Vinkovačke jeseni, 16. susretima malih vokalnih sastava u Sisku, u emisiji Dobro jutro Hrvatska na HRT-u, u emisiji Slavonsko veselje na Osječkoj TV, voditelj je Franjo Ćosić, a ono što ćemo od njih čuti večeras je Sin sam roda Hrvatskoga, Ne stidim se roda svoga, Slavonijo i Hrvati, Hrvatska vas zove. Izvolite. Ponosili, ponosili.
još jedan veliki pljesak za naše goste Slavonce. A sada je vrijeme i za naše domaćine. Kulturno-umjetničko društvo Hrastovička Gora iz Hrastovice, dakle davne 1928. godine pod imenom Pastir osnovano je prvo kulturno-umjetničko društvo u Hrastovici. Tijekom dugog niza godina mijenja svoje nazive te od 1981. godine djeluje pod imenom Hrastovička Gora. Iako su malobrojno društvo, u društvu djeluju tamburaška, pjevačka i folklorna sekcija. Kud njeguje izvor u folklornu tradiciju svog mjesta i kraja u kojem živimo. Iza njih je mnogo nastupa te se rado odazivaju na sve pozive za nastupe kako na županiji, tako i šire. Nastupali su na vinkovačkim jesenima, volodarskim jesenima, čakovačkim vezovima, po Bosni i Hercegovini, u Njemačkoj više navrata, a 2017. godine i na međunarodnoj smotri folklora u Zagrebu. Godine 2011. proslavili su 30. obljetnicu postojanja i djelovanja KUD-a Hrastovička Gora i kao nakladnik s Maticom Hrvatskom Petrinja izdali knjigu Pod Hrastovičkom Gorom. Godine 2018. KUD je obilježio 90. obljetnicu osnivanja KUD-a Pastir rada i djelovanja. To su proveli kroz etno izložbu nekoliko predavanja na etno temu renomiranih etnologa, te završna svečanost s posvetom barjaka, održana je 7.10. bogatim kulturno-umjetničkim programom. S ponosom ističu da su najstarije kulturno-umjetničko društvo na našem području. Godine 2020. izdali su i prvu etno bojanku Hrastovice, da bi sačuvali i prenijeli kulturnu baštinu na djecu, buduće naraštaje. Godine 2021. izdali su i obavili promociju svoje prve pismarice pjesmom i plesom kroz Hrastovicu, na koju su jako ponosni. Za pjesmu Hrvati, Hrvati, koja se nije pjevala dugih 30-ak godina, koji su pjevali naše bake i djedovi, izvukli su iz zaborava te pokrenuli postupak za zaštitu kulturne nematerijalne baštine. U travnju su snimili i spot s pjesmom Maro Marice, koju možete pogledati i poslušati i na njihovom YouTube kanalu. Članovi KUD-a su 20-ak odraslih, a ova mladost? Naravno, tu je i mladost. Postoji ipak budućnost, on stoji. Voditeljica je Ljiljana Sigur, voditelj tamburaša Mato Cabak. A ono što će nam večeras izvesti su Mi smo braćo hrvatskog sinci plemena, kad je Stjepan Radić umirao i Hrvati, Hrvati. Dakle, stara povijesna pjesma koja govori o stoljetnoj borbi Hrvata da dobiju svoju državu. Izvolite. Yeah.
To je iskustvo. Pozivam sve izvođače da nam se pridruže ovdje. Ako nestanemo svi na pozornicu, evo mogu i ovdje dolje, jer slijedi jedna zajednička pjesma. Izbornika gospodina Dalića za nekoliko riječi. Evo što vas prije pozdravljam. Hvala domaćinima, hvala svim izvođačima na ovoj prelijepoj večeri, večeri punoj zajedništva, vjere i domoljublja svih ovih hrvatskih koje ja zastupam, koje ja živim i koje moramo svi živjeti. Zaista bilo je prelijepo, ja sam došao tu kod vas s velikim veseljem da vas podržim, podržim ovaj kraj, kao što vi podržavate Hrvatsku nogometnu reprezentaciju. Ja sam siguran da ćete vi za mjesec dana kad je svjetsko prvenstvo biti ponovo ponosni i sretni Hrvati, da ćemo mi sve učiniti da vas učinimo ponosnima, da uživamo, da se veselimo, a ja osobno ću dalje ostati ponizan, skroman i u službi svoga naroda, svoje reprezentacije. Hvala vam svima. Hvala gospodine Daliću, a sada ono što smo najavili, zapivajmo svi zajedno zdravo Djevo.
zovu. Ko ima sam i žao ko mali, polja njive i rastove šume, moj su korak dobro upoznali. Kad se budiš okupana rosom, kad se zlato po poljima njiše, kada ševe svoju pjesmu poje, moja duša samo s tobom diše. Bez tebe sam izbrinila slika, ko u zimu kada mraza zebe, dok u ti tilu snage bude mimo, voljeti ću Slavonijo tebe. Kad se budiš okupana rosom, kad se zlato po poljima njiše, kada ševe svoju pjesmu poje, moja duša samo s tobom diše. Kad se budiš okupana rosom, kad se zlato po poljima njiše, kada ševe svoju pjesmu poje, moja duša samo s tobom diše. Priča mati dok mi veze zlato vez na rubini. Priča mati dok mi veze zlato vez na rubini. Mi od uvi tu smo bili, uvijek vidno radili. Slavonije, to je slika.
simbol zemlje naše, kao žito i stari grad. Bravo, dečki. Biti jedna nije draža ljegota, nek se pije, pije, ispimo do dna. Biti jedna nije draža ljegota, diže novu na veselje, druga je za pije, pije, ispimo